Hrvatski demokratski savez Slavonije i Baranje kampanju za izbore za Hrvatski državni sabor nastavio je obilaskom slavonsko-baranjskih gradova i općina u 4. i 5. izbornoj jedinici. Čelni ljudi HDSSB-a predvođeni županom Osječko-baranjskim Krešimirom Bubalom i dožupanom Dinkom Burićem posjetili su i stanovnike Belišća i okolnih mjesta koja su tradicionalno uporište ove političke stranke. U neposrednom kontaktu s ljudima istaknuli su kako HDSSB pod vodstvom Branimira Glavaša promiče i zastupa razvojne interese regije Slavonije i Baranje i zalaže se za novi regionalni preustroj Republike Hrvatske koju HDSSB vidi kao jedinstvenu i nedjeljivu državu. Jake regije znače i jaku Hrvatsku. Evo zovemo ljude da izađu na izbore, da daju potporu za Slavoniju i za Glavaša. Za Slavoniju da dobije više novaca, onoliko koliko nam pripada. Za nas, a ne da oni samo tamo. A i za Glavaša, jer nije zavrijedio da se nalazi u zatvoru dok su oni koji su nas napadali na slobodi. Da. On je, da njega nije bilo, mi bi dali danas, ne bi ni nas bilo. Njegovi su ga osudili kad im je obranio Osijek i Slavoniju. Nedužan je otišao i treba ga pustiti van. I radice Slavonijo naša, i radice Slavonijo naša, i glasaj nam za naše Glavaša, i glasaj nam za naše Glavaša. Za Glavaša ću. Pa zašto? Glasat. Pa zato što je bio dobar. Zato što je on za nas, ne? I za našu poljoprivredu, za našu Slavoniju, za sve. A za koga drugoga? Zašto? Pa zato što ga banda zeza. Ja mislim da će on u Slavoniji pobjediti. Glasali smo zadnji put za nju i ovaj put ćemo ponovo. Zašto? Zato što je to naš čovjek, za naše interese se bori za Slavoniju i Baranju. A ne da idemo da gore Zagreb i vamo tamo. Se malo iz Slavonije izgrađuje koja je žitnica i Hrvatske. Od uvijek bila i bit će. To je naša Slavonija i Slavoniju moramo podržavati i hoćemo da podržavamo. A on će biti čovjek. I bio je čovjek i bit će čovjek. Nek se javi koji je za Slavoniju napravio nešto više. Nas su osiromašili, a sve vuku za Zagreb okolo. Pa ko je kriv? Ko je kriv? Zna se ko je kriv. Sad je svaki dan u Slavoniji Šeks. Sad mu treba Slavonija. Da trpa ljude iz Slavonije. Već ne zna na koji način da oblati Slavoniju i ljude. A Slavonac je neki. Sram ga može biti. Kada smo prije 3 godine zajedno s Branimirom, iskreno puna srca, krenuli u nešto što smo smatrali da je neophodno, krenuli u borbu da Slavonija i Baranja konačno dobije ono mjesto u Republici Hrvatskoj koje joj pripada. Ono mjesto koje joj pripada svake godine, a ne samo svake 4. U Slavoniji i Baranji, kao da je vrijeme stalo, političari nas se sjete svakog 29. u 2. mjesecu ili svake 4. godine kao da je za nas ona prijestupna. Kad smo rekli dosta, više bilo kakvoj stranačkoj stezi koja je dovela do toga da u Slavoniju dolazi 8% sredstava, iako ovdje živi 20% ljudi, tada smo sve to činili uvjereni da je istina i pravda na našoj strani,
Znali smo da neće biti lako, ali nismo znali da će biti ovako teško. Ali i pored toga što je ovako teško, i dalje znamo da su istina i pravda na našoj strani. I Branimire, Slavonijo i Baranjo, ostanimo svi skupa 25.11. na Svetu Katu. Izađimo van danas pjesmom, a onda tihim zaokruživanjem kaznimo one koji su godinama kažnjavali nas, kaznimo one koji danas kažnjavaju čovjeka koji se usudio pobuniti protiv nepravde. Za točno 412 sati, evo i 29 minuta, pjevat će se još jedni stihovi. Slavonija od sad pa do Svete Kate, Sanaderu broji preostale sate. I na kraju ne mogu, a ne izreći i ovo. Kad se čovjek srcem bori za nešto za što misli da je u pravu, daješ se svim svojim silama i srcem i dušom i trošite to. I ponekad dođeš uistinu na rub izdržljivosti i snaga. Ali kad vidiš ove ljude, ovakvu potporu, onda znaš da sve to zajedno ima smisla. I onda ovaj trun u oku, koji je samo ne kod mene, nego i kod svih vas večeras, ima smisla. Hvala vam Belišćani, hvala vam Valpovčani, hvala vam Slavonijo i Baranjo, u ime Branimira, u ime svih nas,